To nije jedan. To je sedam komada. To nije jedan. Za tu osobu. I to je ono što mi znamo. A što je sa onim što ne znamo? Ovako je prije tjedan dana svjedočila za labirint Ljiljana Maravić-Pirš i zakotrljala lavinu koja se više nije dala zaustaviti. Njezina priča o korupciji u Zagrebačkoj gradskoj upravi ohrabrila je i nove svjedoke. Radi se o djelatniku u gradskom poglavarstvu, točnije u Uredu za promet. U razdoblju od 2006. godine do 2010. u Zagrebu si je Poštenjak kupio samo 3 stana sa 4 pripadajuće garaže. Stan od 115 četvornih metara sa 2 garaže te 2 parkirna mjesta ispred istih. Stan od 60 četvornih metara s garažom i još jedan stan od 60 četvornih metara s garažom. Ali ovdje priči nije kraj. Gospodin si je u Vodicama kupio apartman od 40 četvornih metara. Pa iako ime gradskog službenika nije spomenuto, jedan član gradske komisije ipak se je prepoznao. Nazvao je našu redakciju s pokušajem diskreditiranja našeg novog svjedoka. I tako se to radi. Ne odgovarate na pitanje o svojoj mogućoj krivnji, nego pokušavate oblatiti izvor. Pa to je dosta stara priča vezano i za pitanje zamjena zemljišta i kako su, na koji način je taj takozvani treći ešalon iskoristio priliku i došao do baš ne male imovine. Ja se konačno nadam da će upravo ovo što ste vi pokrenuli, da će sad nadležni tijela gonjenja na kraju sve istražiti i utvrditi činjenično stanje. Hoćemo li uskoro saznati što su radili oni na višim položajima? U istragu su krenuli i kolege iz ostalih redakcija. Novinar 24 sata ima nova saznanja. Kako se priča počela kotrljati, tako smo otkrili da jedna od predsjednica povjerenstva koja je godinama vodila povjerenstva, sad je u mirovini, su obitelji skupina minimalno 10, a možda i čak i 16 stanova u Zagrebu. Također će to trebati provjeriti USKOK i Porezna uprava. Hvala lijepo. Dva dana nakon izbijanja afere, gradonačelnik je sazvao izvanrednu konferenciju za novinare. U gradu Zagrebu zadnjih 15,5 godina, otkad sam na čelu grada zajedno sa mojim suradnicima, vlada nulta stopa tolerancije prema kriminalu. Velika je to količina ljudi, ja teško mi je procjenjivati koja je količina stanova, ali od nekih 15 imena koje se vrte sad ili su ovo, njih 50% su se dobro obogatili. Ja bi se najveće rasplakao sada. Sada mislite na što je gradonačelnik spao, da demantira nešto što uopće ne treba demantirati, što se nije dogodilo ili se je dogodilo, ja ne znam. Što se zapravo dogodilo, istražuje USKOK. U međuvremenu dolazimo do novih saznanja. Spominju se i oni koji su sudjelovali u zamjenama gradskog zemljišta i ljudi iz katastra. Došli smo do zapanjujućih podataka koliko iz ovih nadležnih ureda koji su proveli zamjene zemljišta s tim investitorima ili prostorno planiranje koje je bilo, koje im je pogodovalo na neki način, sudjelovalo u katastarskim izmjenama. Dakle, koliko ljudi iz tih ureda ima stanove od istih tih investitora? Ja ne kažem da su ih oni dobili, ali činjenica je da neki nemaju tereta. Odvjetnica Maravić-Pirš, koja je pokrenula priču, nije ostala usamljena. Evidentno je da jako puno ljudi zna o čemu se govori u ovih zadnjih par dana. Tako sam doznala da na lokacijama koje sam tražila postoje visoko pozicionirani gradski službenici koji imaju stanove kupljene bez tereta na njihovo ime, dok drugi nisu upisani kao vlasnici, međutim njihova imena izlaze u telefonskom imeniku, pa čak i u sudskom registru. Dakle, to su njihove službene adrese. Pozvali su, recimo, medije u svoj stan i to je, dakle, bilo jedan kroz jedan. Da u gradu Zagrebu radi 23.000 ljudi i da u gradu Zagrebu, ako je može biti kriminal počinjen u zadnjih 16 godina, ima svoje ime i prezime i neka institucija rade svoj posao. I ne znam čemu je problem, ali ja ne mogu na bazi inicijala iz novina vješati ljude. Gradonačelnik Bandić je i za ove slučajeve znao već najmanje 7 godina. Također, i mnogi su mi službenici u gradu Zagrebu rekli da se to priča, oni su međusobno prebacivali odgovornost ko ima, ko nema stan. Na kraju je sve to stavljeno pod tepih. O stvarima pod tepihom gradonačelnik ni riječi. Ja sam sazvao ovu presicu da javnosti,
kažem da je nulta stopa tolerancije prema kriminalu u gradu Zagrebu. Pa to svi govore, to ne govori samo on, to je Ivo Sanader govore, to nam naprosto svi govore i to je nama postala kao mantra, ali mi nažalost znamo kakva je nama situacija. A gradonačelnik je na izvanrednoj konferenciji za novinare sve naravno povezao sa svojim likom i djelom. Umjesto da pričeka i vidi što će otkriti istraga, optužio je medije da vode kampanju. Nisam znao da je nedjelju u pripremi mog nastupa nedjeljom u dva ovo baš lansirano. Pa Gebers bi pozavidio na tome. A gradonačelnik je zaboravio javnosti reći da mu je prvi upit vezano uz ovu temu poslan u lipnju, točno prije 3 mjeseca, što je jasno vidljivo iz ovih mailova. Pitanje je ponovljeno u rujnu, konkretno 5 dana prije njegova nastupa nedjeljom u 2. Možda ga suradnici nisu upoznali s upitom, ali to nije naš problem. I da podsjetimo, prvi odgovor je bio da javnost nema pravo znati tko su članovi komisija. Odgovoreno mi je da mi ne mogu dati te podatke, s obzirom na činjenicu da ti podaci podliježu odredbama Zakona o zaštiti osobnih podataka i Zakona o tajnosti podataka. Kada se pritisak javnosti ovih dana više nije mogao zaustaviti, stigao nam je u petak i odgovor iz gradskog poglavarstva. Prozvani član komisije koji ima 7 stanova na svim je lokacijama gdje ima stanove bio član komisije za uporabne dozvole. Mi nažalost moramo znati da je to isto jedan sofisticirani oblik kriminala. Naime, nisu to stanovi na onoga koji je član, nego su to mahom ili na kćeri, ili punicu, ili muževe. E sad je tu situacija da li su naši organi gonjenja sposobni, da li hoće to raditi i da li će im porezna to raditi. Naime, sve te činjenice postoje i dan danas. Znači sve je nadohvat ruke, samo nam trebaju efikasne institucije u koje i gradonačelnik vjeruje. Pa gdje mi živimo? Mi živimo u pravnoj državi. Ne. Molim? Ne živimo. To ste vi rekli. Ja mislim da živim. Ja vjerujem institucijama pravne države bez obzira što imam probleme. Moguće je dovesti do kraja. Ja kažem, ja opet govorim o onom svom zakonskom modelu, institut overe vlasništva, da nadležno tijelo, to se nazva Agencija za oduzimanje otete imovine, sve te situacije razno razne ispita, stavi u funkciju sistem OIB-a, stavi imovinske kartice i imovinu svih građana i stvar je vrlo jednostavna. Vjerujem da će se stvoriti klima u kojoj će građani imati povjerenja, prijaviti svaku moguću zlouporabu položaja i ovlasti i da to nitko neće doživljavati osobno. Dakle, da niko neće niti pomisliti, a kamoli realizirati, mogućnost da postoje oni koji su jednaki od drugih. Ovo nije slučaj jednog člana komisije, razmjeri su znatno veći. Na potezu je USKOK, a na potezu su i građani. Na njima je da prepoznaju tko im laže, a tko govori istinu.